Аргументи. Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina. Srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijepo vas pozdravljam, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, dragi gledatelji Varaždinske televizije i televizije Herceg Bosna. Hvaljeni su si Marija. Tema današnje emisije Argumenti – muževni budite ili muškarci. A gosti emisije su Krunoslav Puškar, glavni urednik portala Muževni budite, Filip Đekić, suradnik portala Muževni budite, a telefonom će se u emisiju uključiti i doktor znanosti Đurica Pardon, župnik u Punitovcima, organizator muških hodočašća u Župi. Cijenjeni gosti u studiju, hvaljeni su si Marija, dobro nam došli. Također uvijek i hvala na pozivu. Hvala vam što ćete našim slušateljima i gledateljima predstaviti jednu novu inicijativu, portal Muževni budite i sve teme koje idu s time u paketu, no voljela bih da naš susret počnemo s pitanjem koje su osnovne karakteristike muževnosti. Danas to pitamo s razlogom, Krunoslave. Da, pa sigurno. A gledajte, dosta sam razmišljao o tome i mogli bismo cijele studije o tome napisati, cijele disertacije, ali neke najosnovnije točke koje bi svaki muškarac trebao imati, to bi bila jasnoća. Znači jasnoća tko je, destinacija, kamo ide. I onda kada muškarac zna tko je i kamo ide, onda ima neku dosljednost. A kada imate dosljednost u svemu tome, onda zbilja rastete u nekim krepostima, nekim vrlinama, pa na kraju krajeva rastete u svetosti. Dakle, to bi u nekim grubim, kratkim točkama bile neke najosnovnije karakteristike muškarca. Gdje se može to naučiti? Tko je muškarac i naučiti se biti dosljedan? Pa gledajte, mi bismo svi trebali učiti po modelu od naših očeva, od naših roditelja, odnosno djedova, baka, odnosno muških naravno uzora, ali svjedoci smo toga da u zadnje vrijeme tih muških uzora nedostaje. Pa onda naravno moramo posezati za najbližim primjerima ili možda najočitijim primjerima, pa onda najbolji primjer su nam zato sveci. Dakle, moramo gledati kako su sveci živjeli, kako su sveci djelovali, ili najbolji primjer nam je sam Isus Krist. Dakle, evo, imamo jako dobro zastupljeno sve opise njega, dakle u Svetom pismu i u Evanđeljima i u Novom Zavjetu. I mislim da bismo se trebali ugledati prije njega i kako je on živio, kako je djelovao i imati taj neki mjer, tu neku mjeru, mjeriti svoju svetost po njegovoj svetosti. Veliki je to i visoki ideal. Tko ga dostići može, reklo bi Sveto pismo. Pa gledajte, vjerojatno nikad nećemo to dostići, piše u Svetom pismu. Niko nije savršen, ali trebamo težiti za savršenstvom. Isus Krist jest savršenstvo i svakog dana, svakog trena bismo trebali gledati, uperiti svoj pogled prema njemu i gledati da se što više približimo njemu samome. Dobro je znati ideal na početku emisije. Absolutno. I nadam se da ćemo ga negdje dostići do kraja, ali moramo izanalizirati ono s čime se vi susrećete. Poštovani slušatelji, samo vama podsjetnik, za vas koji nas pratite uživo, svojim se komentarom možete uključiti u emisiju SMS-om na 099-460-9988 ili komentarom ispod live streama na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija. Krunoslave, hvala za ovaj ideal na početku. Slaže li se s time Filip? Filipe? Pa evo, zaboravili smo pozdraviti gledatelje i slušatelje. Ja se unaprijed ispričavam malo zbog glasa, prehlađen sam,
A da, naravno, slažem se sa krunom. Ideal je Isus i to treba biti, zapravo svi trebamo težiti za svetošću. To nam treba biti neki cilj u životu i to nije nedostižno. I evo, jedno zapravo uz Božju pomoć možemo i to postići, znači biti sveti muškarci. A čime je muževnost danas i ta svetost muškaraca ugrožena, Filipe? Pa evo, samo tom pitanju bi mogli posvetiti cijelu emisiju. Pa ja bih rekao moje mišljenje, ne moraju se drugi složiti, i najviše umjetnošću, zapravo bi tu istaknuo film i televiziju, evo. I glazba. I glazba, internet. No. To je znači danas nešto što je sve prožimajuće, nešto što je normalno, prisutno, bez čega svijet ne može funkcionirati i ima jako velik utjecaj na ljude, pogotovo mlade. I tu se nažalost prikazuju muškarci ili kao neki grubijani, vrlo često kao svoje probleme rješavaju alkoholom, drogom, ili ide se u drugu krajnost, oni su feminizirani, najčešće znači osobe sa homoseksualnim sklonostima, i zapravo vrlo teško je u tim filmovima, serijama, glazbi vidjeti nekog normalnog muškarca. Znači, normalno, naravno je sa svojim slabostima, ali koji se trudi, evo, bi dobar čovjek, dobar muškarac, dobar otac, muž. Ja, jako teško. To su ti modeli koji nam se nude i koji onda ugrožavaju ovaj ideal koji smo postavili na početku emisije. A što je o današnjim muškarcima i njihovim problemima primijetio naš sugovornik iz Punitovaca, tamošnji župnik dr. Đurica Pardon, dijeli s nama i zapažanja sa duhovno-psihološkog seminara za muškarce kojega organizira Bračno i obiteljsko savjetovalište Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Kao teolog bibličar, dr. Pardon je na jednom takvom seminaru sudionicima govorio o muškim likovima unutar Svetoga pisma i evo što je primijetio. Ono s čime se susreću današnji muškarci ponajprije je jedan doživljaj nemoći, da ne mogu oni više živjeti i biti kao pravi vjernici i kao pravi muškarci. Često se događa da muškarci zbog nedostatka posla, zbog različitih ekonomskih problema s kojima se susreću njihove obitelji, doživljavaju jednu kao skršenost, nemoć da oni doista budu skrbitelji za svoju obitelj. Onda se tu događa još jedan problem, a to je da žene često preuzimaju u takvim situacijama jednu ulogu. Kad se muškarac osjeća nemoćan, onda žene pokušavaju spasiti što se spasiti da. Unatoč tome što muškarci su predodređeni da budu jaki, često se pokazuju kao slabi. Ipak u tom muškom seminaru, kako smo mi to nazvali, onako kolokvijalno, prije svega razgovaralo se i govorilo se o tome kako muškarci trebaju biti kraljevi unutar svoje obitelji. Prije svega da znaju osigurati mir, jedinstvo, zajedništvo i sigurnost vlastite obitelji. To je ono bez čega se ne može. Zatim moraju biti mudraci, da znaju pravilno rasporediti i svoje imanje, a osim toga i kao mudraci da znaju crpiti mudrosti iz povijesti vlastitog naroda, iz povijesti vjere, i konačno da znaju biti oni koji će liječiti poteškoće unutar obitelji, davati snagu svojim članovima, svojoj supruzi ponajprije, a onda i svojoj djeci, oni koji, na koje se obitelj može osloniti. Evo, to su bile nekakve osnovni naglasci s kojima smo mi i kao voditeljski tim, a onda i kasnije dali muškarcima koji su dolazili na te muške seminare jednu novu snagu i jedan novi zamah za njihov život. Ja mogu reći da su to bila vrlo, vrlo duboka iskustva duhovnog mira nakon što su završili seminar, a onda i kroz eukaristijska slavlja koja smo slavili zajedno. To je bio poseban doživljaj da muškarci dožive vjeru kao svoju odgovornost. Često se događa da i sami muškarci vjeru smatraju
bavaju ženskim poslom, otprilike tako. Međutim, mi smo ih pokušavali osnažiti da vjera bude njihova zadaća, njihov posao unutar obitelji. Konačno i svi važni muškarci su bili nositelji vjere, tako nas svjedoči i Sveto pismo, da su muškarci bili prvi koji su onda cijelu svoju obitelj dovodili pred Boga i nekako blagoslivljanjem i zauzimanjem i svim mogućim svojim snagama omogućavali da se zajedništvo i braka i obitelji dogodi unutar njihove kompetencije i njihove moći. Čuli smo, evo što kaže velečasni pardon, dragi gosti Krunoslave i Filipe, što vi mislite o ovome, o ovoj slici muškaraca, osobito iz Svetog pisma? Je li moguće dostići? Pa, sve je moguće onome koji naravno vjeruje. Ovoga, opet tu pričamo o idealima, opet se vraćamo na ideale, ali moguće je. Mislim da je gospodin koji je sad to rekao, dobro to sve detektirao i baš me je dotaknulo ova rečenica, to je nekoliko rečenica koje je istaknuo. Prva, da kada je muškarac nositelj vjere, onda se cijela obitelj obrati, to je uistinu istina. Postoje čak i neke studije i prema jednoj studiji u 92 ili 93% slučajeva kada se muškarac u obitelji prvi obrati, onda znači u 93% slučajeva i cijela obitelj krene za njim, znači obrati se cijela obitelj. Kada se žena prva obrati, onda tek samo koji 17%. Znači vidimo kolika je ta razlika. To je prva stvar koja me je zbilja dotakla i koje smo svi mi svjesni, koje smo u ovom projektu. A druga stvar, on je spomenuo kako muškarci smatraju da je vjera, da je duhovnost ženska stvar. Najčešće to je istina. Istina. I postoji jedan citat koji kaže da je jedna od najvećih su to ni zamki, to što su muškarci povjerovali da je duhovnost samo za žene. I ako pogledamo danas crkve, evo vidjet ćemo prije mise ko moli krunicu, većinom žene. Znači vidjet ćete 2-3 muškarca i to je to. Dakle, muškarci na neki način bježe od takvih nekih okupljanja i bježe od neke duhovnosti koja je više aktivna, znači aktivna, djelotvorna. No, ipak smo svjedoci da u novije vrijeme postoje zaista inicijative muškaraca gdje muškarci mole krunicu i mladići kažu da su zapravo najjači kada imaju krunicu u ruci, to kažu i očevi, to kažu i muževi. Krunica je snaga, recimo imamo svjedočanstvo iz Poljske zadnje 2 godine, javno se moli krunica na trgovima, čini mi se jednomjesečno, to se želi nekako prenijeti u Hrvatsku da stvarno to molimo. Je li krunica i uopće pobožnost samo za žene, Filipe? Pa nije, mislim, to je dio naše vjere, zapravo ja bih rekao osobnog odnosa sa Bogom, odnosa i sa Marijom koja nas vodi Isusu i sigurno ne može biti samo za žene. Kruno je točno rekao da nekako je, mi uglavnom vidimo starije gospođe u crkvi prije mise mole krunicu i uglavnom vidimo žene kako mole, sad kako je došlo do toga ne znam, ali mislim, ja zamišljam nekako onako, mi muški volimo te herojske ratne priče i tako. Pa ja i zamišljam taj naš život kao duhovni boj. Pobjeda je već zapravo, pobjeda, rat je dobiven. Isus je pobjedio smrt, pobjedio je Sotonu. I mi smo ta njegova vojska koja sad je još uvijek ostala iza neprijateljskih linija. I normalno neprijatelj je bijesan jer je izgubio, bijesni nego ikad i udara po nama. Ali mi trebamo, pogotovo mi muškarci, trebamo biti zagledani u Isusa i doći do tog mjesta di ono našeg teritorija je oslobođenog, da, mislim da tako kažem, i pritom štititi i žene i djecu, jel, kako je to onako prije nekad bilo, uvijek kad je bila neka nesreća, prvo zaštiti ženu i djecu. Krunoslave, znači li to da duhovnost muškaraca mora biti, recimo to tako slikovito, ratnička, odnosno da je ono što je svojstveno ženama za sada prenježno za vas? Pa teško je to
to reći, zaključiti, donijeti neki sud koji bi vrijedio za sve. Razmišljao sam o tom pitanju, dakle o duhovnosti žena, duhovnosti muškaraca, i isto sam primijetio kao i Filip, nama uistinu više odgovaraju ovakve neke herojske stvari. Mislim, herojske, po tome mislim, znači neke muške stvari, muške zajednice. Zato se više u ovih nekoliko godina, ako ste primijetili, više osnivaju muške molitvene zajednice, gdje se muškarci čak i bolje osjećaju nego ovim nekim miješanim muško-ženskim zajednicama. Dakle, u muško-ženskim zajednicama se najčešće oni povlače, a ovo im odgovara. Ovo ih neki način izgrađuje. Pa imate opet u Svetom pismu citat, znači željezom oštri, a jedan muškarac oštri drugoga. Dakle, to smo primijetili da odgovara muškarcima te muške molitvene zajednice. A ne samo molitvene zajednice, nego i sama bratstva. Poput imamo ovaj Exodus koji se pojavio prije nekoliko godina u Hrvatskoj, znači došao izvana kao prije zvan Exodus. I tu su, čitam svjedočanstva, i tu su uistinu neki muškarci procvjetali na tako neki duhovni način, jer mi se svidjelo to zajedništvo drugih muškaraca. I sami su primijetili da ih ta njihova prisutnost podiže, da budu bolji ljudi, bolji muškarci, neki bolji očevi. I opet taj neki vojnički režim, znači tu opet vidimo koliko nam fali onaj vojni rok koji je prije bio. Ja nisam, evo mi smo to izbjegli, mi smo malo mlađi, ali svi mi pričaju koliko im je odgovaralo taj neki režim, jer su se vratili kao drugačije osobe, kao discipliniranije osobe. A toga danas nema te neke discipline, ili kako sam rekao na početku, znači neke dosljednosti. A čim nemate discipline u molitvenom životu, u osobnom životu, onda vrludate. Znači nemate niti jasnoću tko ste, a nemate niti cilj, destinaciju. O ovim temama, dragi slušatelji i dragi gledatelji, o kojima mi danas govorimo u Argumentima, možete čitati na portalu Muževni budite, muzevnibudite.com. Evo, Krunoslave, vi kao glavni urednik možete nam sada reći što uopće tim portalom želite, s obzirom da mediji, kao što reče Filip, nameću uzor, modele muškarcima za nasljedovanje. Možete li vi ovakve svete muškarce ili muškarce koji teže svetosti ponuditi u tom internetskom svijetu kao nove modele? Kako raspravljate o tim temama? Muževni budite. Tebe ste zapravo i sami odgovorili na to pitanje. Evo, okupljamo zapravo suradnike koji se ističu ovako nekim vrlinama, krepostima, znači koji su mogli bi zbilja biti uzori svetosti. Pa evo, osim nas u uredništvu koji težimo za tim, evo imamo nekoliko suradnika, evo svi ste čuli za Zlatka Krznarića, otac petero djece, napisao knjigu Ti si svjedok, on uistinu živi tim životom katoličkim, kršćanskim i može biti uzor mnogo čemu. Opet imamo i kao suradnika fra Matu Bašića, on je osnivač Exitusa, i on može iz svog staleža također ponuditi neke alate kako živjeti tu svetost. Evo, novi suradnik nam je Nikola Mrzljak, on piše sad kolumne o sportu, prehrani, dakle kako opet živjeti svetost pravilnim vježbanjem, pravilnom prehranom. Dakle, svi znamo, tijelo je vaše, hram Duha Svetoga, to će biti naziv njegove kolumne. Imamo još nekoliko vanjskih suradnika i tako dalje, ali iz različitih staleža, i svi oni žele posvjedočiti svojim primjerom kako živjeti tu svetost. A sam naš portal smo zamislili kao poligon za različite muške molitvene zajednice, različita bratstva, dakle koji će povezivati nas muškarce, znači i neki način voditi nas dalje u ovoj evangelizaciji. I ono što nam sad upravo treba u ovo vrijeme je evangelizacija muškaraca, nova evangelizacija muškaraca. To se zapravo vani zove emangelizacija, znači ne evangelizacija, nego emangelizacija, jako zanimljiv termin. I mislim da kada poradimo na tom polju napokon, da će se mnoge stvari popraviti, ne samo u našem društvu, nego u svijetu općenito. Rekao sam, kada se muškarac obrati se cijela obitelj, a to je uistinu važno, jer sama je sestra Lucija u Fatimi rekla, znači posljednja bitka će se voditi oko braka i obitelji. Pa ako riješite muškarca, evo, bitka je zapravo onda dobivena, ali ovdje moramo upravo poraditi na tome da podignemo muškarce, znači kao kraljeve, proroke, svećenike, na kraju krajeva ratnike koji će se boriti za obitelj, društvo, a na kraju samu vjeru.
Kad kažemo naziv portala Muževni budite, znači li to da ga žene ne smiju čitati ili su i žene uključene? Pa, sigurno smiju čitati, nije to zabranjeno. Sigurno neki muškarci čitaju ženu vrsnu i tako dalje. Dosta je žena se interesira, znati žene su što to zapravo jest, taj naš portal. Ali naravno, većinom je namijenjen, ideja je bila da je namijenjen muškarcima. No kad smo pokrenuli sam taj projekt, pokrenuli smo nekoliko inicijativa i odmah su se žene nam se počele javljati koje su bile zainteresirane. Jedna od tih inicijativa je Muževi ljubite svoje žene. Dakle, to je prva srijeda u mjesecu kada muškarci mole i poste za svoju sadašnju ili buduću suprugu. Onda su se javile i žene, ej, mi bismo isto poslali za svoje muškarce. Pa okej, okay, može, nema problema, vi budite potpora i nama i molite i naravno poslati za sebe i za nas, nema uopće problema, prihvatili smo to. Onda smo mjesec dana nakon toga pokrenuli inicijativu Čisto srce stvori mi Bože, to je treća srijeda u mjesecu koja se bavi molitvom i postom za oslobođenje od pornografije, to će biti ove srijede i opet su se javile žene koje također imaju problema s pornografijom. Začudili smo se čak. Prvo smo mislili da se niko neće javiti, da će se sramiti i muškarci i žene na kraju uistinu evo, svakodnevno dolazi nam mailovi, poruke u kojem i muškarci i žene naglašavaju da se godinama bore sa pornografijom, ali da se ipak nadaju da će evo, uz našu pomoć, uz našu potporu, uz našu molitvu i pratnju napokon doći do oslobođenja. Spomenut ćemo tu rak ranu kojoj se još uvijek stidljivo govori, no zanima me, Filipe, iz vašega iskustva, je li snaga molitva i posta zaista učinkovita? Vi molite evo za svoje djevojke, zaručnice, buduće supruge, sadašnje supruge. Ima li to smisla? Pa naravno, naravno da ima. Evo, Bruno, ja imamo iskustvo tog intenzivnog molitva i posta iz 40 dana za život. Tamo smo se upoznali i iz tog prijateljstva je se izrodio i ovaj projekt. Pa prvenstveno ima koristi za nas same. Znači ta molitva nas povezuje sa Bogom, ona je hrana za dušu. Jednostavno te mijenja. Ono, ja znam kad zakazujem u molitvi, totalno drugačije mislim i osjećam i ponašam se nego ono kada sam dosiljen u toj molitvi. Post pomaže da se baš, pa najbolje riječ je pročistiti, jednostavno razbistri se te duhovne oči, drugačije vidimo stvari. I naravno ako to još činimo za drugog prvenstveno, činimo to, na primjer ja kad postim, uvijek si zamislim da prvenstveno činim radi Isusa, odnosno iz ljubavi prema njemu. I onda mi je i lakše nekako postiti, znam da je on uz mene. I to je dobro i za trening, da se treniramo od svih tih zlih sklonosti. Ovo kad sam pričao o tom duhovnom boju, ratu, prvenstveno to se nanosio na ono da idemo mi sad argumentima ili nekom silom pobijedi nekoga ko se ne slaže s nama i sad ćemo mi dokazati ovima koji ne vjeruju da smo mi, kakvi smo mi dobri vjernici, nego to je prvenstveno borba protiv nas sami, jer smo najveći neprijatelji, smo mi sami sebi. I onda ta molitva i post baš pomažu da se nekako dovedemo u red, evo, prvenstveno to. A onda naravno da žrtva na jedan način koji je nama često nevidljiv pomaže i drugima. Možda je najteži prvi korak napraviti, evo, taj iskorak u životu i krenuti u molitvu i u post, ali kad je čovjek sam treba malo više snage da bi ustrajao. Međutim, Krunoslav i Filipe, vi ste se upoznali u inicijativi 40 dana za život, samo je trebao prvi korak, a onda ste našli istomišljenike, onda možete biti potpora jedni drugima. Krunoslave, kako to da se jedan muškarac nađe u molitvi, recimo pred domom zdravlja ili bolnicom u inicijativi 40 dana za život? E sad, kako mislite, kako to? Kakav je to osjećaj? Obično smo rekli da su žene glavne moliteljice. Da. Pa u početku je naravno bio čudan. Dolazim iz male sredine i onda tu baš nije lako.
moliti u crkvi kao muškarac, znači moliti sa tim bakicama koje sam spomenuo prije mise, to je bilo u početku čudno nakon mog obraćenja. Ja molim i bakice sa mnom ovoga. A onda kad se odvažite izaći iz crkve ovoga, u takvu neku inicijativu, opet vam je čudno jer ste opet u manjini kao muškarac koji molite ispred doma zdravlja za zaštitu nerođenog života. Ali opet kad drugi neki vide vaš primjer, znači vašu žrtvu, vašu ustrajnost, vašu odvažnost, ovoga, vaš rizik na kraju krajeva, onda vam se i drugi pridružuje. I tako smo već u drugoj kampanji uveli srijedu, odnosno stražu Svetog Josipa. Srijedom smo imali stražu Svetog Josipa gdje su bili isključivo muškarci. Pozivali smo muškarci, znači od 2 do 3 molimo samo mi muškarci, dođete i evo skupilo nam se pa 7 muškarci, to je za križarce, ohoho, naravno. Ali žene su prolazile, mi smo molili i nakon toga sam dobio uistinu lijepe komentare, kao svi su bile su oduševljene. Kao rekli su, evo, baš je lijepo vidjeti vas da ste svi skupa, a da niste recimo u kafiću, stadionu ili tako negdje drugdje. Znači da upravo molite. Znači, to je zbilja jedan prekrasan događaj, prekrasan prizor i trebalo bi što više ovoga raditi na tome. Ali ja uvijek kažem da je da bismo mi muškarci prvi trebali biti ispred bolnice domova zdravlja, jer prema nekim mojim procjenama skromnim, znam reći da 90% žena ne bi napravile pobačaj da su imale upravo potporu svoga muškarca. I znam reći da je kriza muženosti, tj. Da kriza pobačaja je zapravo posljedica krize muženosti. Dakle, da nemamo krizu muškaraca i očinstva, ne bismo imali krizu pobačaja kao takvu. Zapravo ono što smo rekli na početku, kriza je u dosljednosti, kriza je u identitetu, tko sam ja, odnosno koji modeli za nasljedovanje nam se nameću. Dopustite evo samo da podijelim s vama i komentare naših slušatelja i gledatelja. Kaže gospođa Jela, Boži vam blagoslov, pozdrav gostima, muževi trebaju razmatrati krunicu, svoj ego predati Isusu, a sa suprugom dijeliti svoje unutarnje muke i probleme, šutnja je najveće zlo. A slušateljica Veronika kaže, ovo mi se čini korisna ideja, da li emangelizacija uključuje poticanje muških na sklapanje braka? Imam dojam da to mladi jako odgađaju. Na ovo Veronikino sad me zanima, traže li uopće slobodne djevojke muškarce koji su muževni? Jeste li poželjni vi koji ste s krunicama javno, vi koji ovako javno svjedočite da je ideal sveti muškarac, da ste zagledani u Isusa i da njegove osobine želite živjeti u svijetu? Filipe. Pa evo, sad kad ste to pitali sinulo me, ja sam prije bio administrator Facebook stranice 40 dana za život Zagreb. I sjećam se kada sam stavljao fotografije muškaraca kako mole, i to mole krunicu, ispred bolnice. Inače su lajkovi za objave bili do 50. To je, jel, po tome se mjeri uspješnost objave po lajkovima. Ali onda kada sam stavljao fotografije gdje su moji prijatelji, ovaj, isključivo zapravo muški u to vrijeme bili ispred bolnice s krunicom, to je skočilo na 200-300. Ima nešto ovaj, fascinantno, ima nešto i muževno očito. I nisam sad gledao spol tih ljudi koji su lajkali, pretpostavljam da su većinom bile žene. No na drugoj strani praksa pokazuje da je teže sklopiti brak, teže je ići ovim putem, ali dugoročno isplativije. Krunoslave, što mislite? Pa svakako ovoga, svakako bi se složio sa vašim komentarom, odnosno komentarom naših slušatelja i gledatelja, da mladi odgađaju brak, da to naravno ima mnogih vanjskih čimbenika, ali većinom i unutarnjih, dakle trebalo bismo poraditi naravno prije svega na sebi. Spomenuli ste ovaj prizor kad muškarci mole, znači zbilja su pokazuje tu neku svetost i dosljednost ovoga, a opet nema tih brakova. Međutim, mi možemo uistinu po našoj inicijativi zaključiti da upravo se takvi brakovi i kod nas isklapaju, jer mi imamo uistinu bezbroj parova koji su se upoznali upravo ispred bolnice domova zdravlja, znači molili su krunicu i tamo se prepoznali i u kratkom roku evo zaručili i oženili, udali. Evo, svake godine smo zapravo na vjenčanjima, tako da ako nakon svake kampanje uvijek se izrodi neki par, evo ga, i onda uskoro nakon toga uslijedi i vjenčanje.
tako da hvala Bogu. Na kraju ispada da su najbolja okupilišta za potencijalne brakove, ženike i tako dalje. Molitveni susreti. Molitveni susreti ili inicijative, da. Nekada su to bili planinarski križni putevi, danas imamo prekrasne obitelji, da. Gdje recimo baš imamo svjedočanstva, planinarski križni putevi, upoznali se, ponudio on ruksak njoj, pa malo u tišini, malo u molitvi i tako dalje. Zapravo crkva nudi niz tih recimo molitvenih platformi u onom stvarnom smislu gdje se ljudi mogu susresti, samo što to možda nije pod svjetlima reflektora, fotoaparata, ali ima dobrih primjera. Da, treba iskoračiti jednostavno. A može se dogoditi previše recimo u nekoj toj udobnostkom foru, ovoga, očekujem da nam se neko javi, da se mi javimo preko Face-a i tako dalje, sve je postalo digitalno, ali čim se izađe, znači svoj iz nekih okvira, dakle u te molitvene zajednice, inicijative i tako dalje, platforme koje ste sami spomenuli, duhovne, onda već dođe do nekih plodova i koraka i tako dalje. Mi govorimo sada ovdje u Svijetu za mlade, gdje su mladi prisutni, a to je internet, vaša internetska stranica Muževni budite, vi ste u inicijativi 40 dana za život, molite i postite za buduće supruge, sadašnje supruge. Međutim, moramo spomenuti tradicionalni pastoral, sigurno se pitate, dragi naši slušatelji i gledatelji, a što učiniti u toj našoj tradiciji? Što jedan župnik u svojoj župi može učiniti za muškarce? Odgovor smo pronašli u župi Punitovci kod tamošnjega župnika, koji više godina organizira muška hodočašća. Župu vodi doktor biblijskih znanosti, velečasni Đurica Pardon, i on nas je upoznao sa hodočašćem za muškarce i sa muškim svecima. Dakle, ideja je sama nastala još od davnih dana. Tamo ja sam našao u matici, odnosno u analima župe, da je tamo 1929. godine bilo prvo muško hodočašće u župi i da su hodočastili u Aljmaš i to pješice. I to je meni bio okidač. Pa sam onda pozvao župljane, pastoralno ekonomsko vijeće, i oni su to oduševljeno prihvatili, tako da smo mi prvo hodočašće organizirali 2009. godine i onda smo u međuvremenu bili još 3-4 puta na hodočašću tako, a ono što je važno bilo primijetiti, dakle u to vrijeme je ono vrijeme između dva rata, vrijeme krize, isto tako muškog roda i muškaraca, mnogi su poginuli u Prvom svjetskom ratu i tako dalje. Evo, to je bila ona ideja, to je meni se smatralo prihvatljivim, potrebnim i važnim. A onda kasnije su muškarci to prihvatili i željeli opet ići, tako da smo onda bili putevima Svetog Vladislava, pa onda smo išli još u svetišta koja su posvećena svecima muškoga roda. Najprije muškarci su to bili oduševljeni i prvo ta ideja im je bila prilično čudna. Zašto muško hodočašće? Naime, bila je čudnija njihovim suprugama, nekoli tamo njima je supruge pitale, ono, kao časnije, šta ćete vi s njima, kućete vi, oni će vas natjerati da vi odete s njima u birtiju ili što god drugo. Međutim, kasnije bili su vrlo pozitivni ovako reakcije, jer su supruge same rekli šta ste vi njima radili, da su oni tako se dobro vratili kući, oduševljeni, zadovoljni, sretni i obnovljeni. A bilo je lijepo vidjeti kako muškarci mole pred presvetim, klečeći za svoje supruge, da budu dobri muževi svojim ženama i dobri očevi svojoj djeci. Fantastično jedno iskustvo na prvom tom hodočašću. A kasnije se to pretočilo onako jedan vrlo lijep i duhovni, a isto tako i onako jedno duhovno i muško druženje, jer su muškarci doživljavali baš onako posebno nešto, jednu posebnu snagu zajedništva koju su oni međusobno dijelili i zajedno su na tom putovanju i na tim hodočašćima onako osjetili jednu snagu koju u sebi imaju. Zanima nas i na koje muške svece misli velečasni Đurica Pardon. Ja sam pokušao najprije ponuditi Svetoga Vladislava kralja, koji je zaštitnik naše župe u Punitovcima, a onda smo pošli i putevima vjere drugih muških svetaca, na primjer Svetoga Antuna, pa onda Svetoga Ivana Krstitelja, pa onda tu bio i Sveti Josip i drugi sveci koji su sad u prošlom hodočašću, to je bilo u Bosni, gdje smo posjetili razna svetišta, i tu je Sveti Leopold, je naravno u Maglaju bio,
i to su nekako uzori u jednom muškom opredjeljenju za Boga, gdje su oni doživjeli te svece kao muškarce koje se može slijediti, jer inače sveci se doživljavaju više onako ženskim tipovima kojima se žene mole, ali ne muškarci. Ti likovi svetaca, kako sam ih ja njima predočio i kako smo tijekom putovanja i razmišljali i molili i razgovarali o njima, doista su ispali i pokazani su kao muževi vrijedni današnjega nasljedovanja. Zahvaljujemo našemu župniku u Punitovcima, velečasnom Pardonu. Dragi gosti, Krunoslave i Filipe, samo kratki komentar na muške svece. Krunoslave, vi imate na portalu Muževni budite puno tih muških svetaca. Pa eto, kako glasi onaj slogan, moraš skupiti sve ovoga skoro, da. Pa teško se odlučiti, ima puno svetaca, naša crkva, Bogu hvala, obiluje pozitivnim primjerima, svetim primjerima. Evo, pa mi smo se onda ograničili, odlučili za petoricu svetaca. Evo, prvi svetac koji je meni jako drag, jako važan, budući sam iz Križevaca, to je sveti Marko Križičanin. I zanimljiva je ta činjenica da je sam portal pokrenut ove godine na samu svetkovinu svetog Marka. Uopće nismo ciljali, tako je ispalo, sve se odužilo, trebalo biti 1.9, na kraju je bilo 7.9, evo Bogu hvala. To je opet neki znak da je uistinu treba biti naš svetac. Evo, drugi sveci su Blaženi Alojzije Stepinac, naravno, on je jako važan za naš narod i uistinu je zagovarao vrijednost obitelji i govorio često o muškarcima kako moraju biti stupovi nositelji obitelji. Blaženi Ivan Merz, zaštitnik mladih, evo, to je bio jedan od prvih blaženika i svetaca s kojim sam se ja nakon obraćenja utjecao i dosta mi je važan. A tu su i Papa Ivan Pavao II, evo, vjerojatno svima najsimpatičniji svetac. Ipak je on i blagoslovio našu zemlju i bio više puta našoj zemlji. A naravno nikud bez svetog Josipa. Evo, on među prvima može nam biti svima uzor, pogotovo kod ove krize pobačaja. Dakle, on je bio uistinu branitelj nerođenih, znači branitelj Isusa Krista, on je bio nerođeno dijete. Evo, i dosta smo povezani s njima, pogotovo evo, Filip i ja, dosta se utječemo svetom Josipu. Tako da, znači, ta petorica, evo, veličanstvena petorica, oni su evo, zaštitnici naših portala, a i samim time naši uzori. I pred kraj naše emisije ostaje još jedno pitanje koje se nadovezuje na vašu nadolazeću srijedu, kada se moli i posti ne samo za buduće ili sadašnje žene, nego i za oslobođenje od pakla pornografije. Filipe, mi mislimo da je to nešto skriveno, vezano je za osobu koja se poveže na internet, nekad su to bili časopisi, danas su to internetske stranice, kompjuter čuda čini i čuda skriva. Koje su posljedice? Netko samo misli jednom ću, dva put ću. Međutim, ruši li se slika muškarca i muškost u sebi u tom paklu pornografije? Pa je. Mislim da je to jako težak problem i stvar je u tome što ga društvo čak i prešutno, a i neki čak i ovaj, javno to iznose, da to zapravo nije štetno, da je to koristi. Da čovjek to treba izbaciti, čak neki znanstvenici se javljaju koji su ovako dosta i poznati. I to je taj problem di kao to je čak i ok, jer nekako čovjek izbacuje tu neku negativnu energiju, dok kao droga, alkohol, tu je postoje neki opći konsenzus da je to loše. A zapravo pornografija stvara ovisnost, to su također znanstvenici potvrdili. I što još najgore, ono što sam ja i čitao i čuo od svojih prijatelja, prijateljica koji su imali negativna iskustva kod muškaraca, to stvara jednu agresivnost, nasilnost. Pa možemo uzeti slučaj onog poznatog serijskog ubojice i silovatelja Teda Bundya, gdje on pred kraj svog života dao je posljednji intervju nekoliko sati prije nego što će ga pogubiti, gdje on sam kaže da je za sva ta njegova nedjela kriva pornografija. Još u to vrijeme nije bilo interneta, nego je to išlo preko videokazeta i časopisa. I on to sa suzama u očima zapravo upozorava pogotovo mlade, da je to je ono što je njega odvelo na krivi put. I osim tog njegovog svjedočanstva čuo sam puno puta di kod oženjenih muškaraca jednostavno totalno iskrivilo sliku
I njihovih žena i samog tog bračnog odnosa koji je zapravo vrhunac ljubavi u braku, treba biti vrhunac ljubavi u braku, gdje muškarci jednostavno postaju nasilni. To je vrlo često taj simptom svega toga, a to je evo dostupno. Mladi danas to mogu preko mobitela gledat, tinejdžeri se odaju tome i svakodnevno, i evo to je nešto što čime ćemo se trebati kao društvo uhvatiti u koštac. To su mladi koji se formiraju, a tek ovi očevi koji bi trebali biti modeli za nasljedovanje kad se oni povuku, pa kad to sve krene naopako, mi smo to spomenuli, da kako da bismo tome trebali posvetiti cijelu jednu emisiju, no sigurna sam da ćete vi na portalu Muževni budite i studiozno obraditi ovu temu. I da, ona je neugodna i o njoj je vrlo teško razgovarati, međutim, ako je stavljamo po tepih, nećemo ništa riješiti. Krunoslave, za kraj zaključak. Pa eto, slažem se. Evo ga, već smo sudjelovali na više emisija i donijeli smo iste zaključke. Evo, borba za muška srca zapravo je tek počela. Dakle, ovo je tek neki početak, evo, čeka nas puno posla i evo, pozivam sve muževe, muškarce, dobre volje da nam se pridruže, da se uključe ove naše inicijative i evo da zajedničkim snagama uistinu promijenimo ovo društvo. Jer kada se mi promijenimo, evo već imamo žene vrsne čekaju zapravo na nas da se mi formiramo na neki način. Evo kad se mi formiramo, imamo ćemo svete obitelji, a sa svetim obiteljima imat ćemo i napokon i svetu Hrvatsku. Borba za muškarce je počela, mi je podržavamo. Hvala vam lijepa, dragi gosti, što ste bili u studiju HKR-a i emisiji Argumenti. Hvala vama. Hvala vama. A vama, poštovani gledatelji i dragi slušatelji, hvala na pozornosti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.